prema međunarodnom pravu i ustavima i zakonu Republike Hrvatske, žena ima pravo na siguran i dostupan prekid trudnoće na zahtjev do kraja 10. tjedna od začeća, a osiguravanje istoga obaveza Republike Hrvatske i ustanova nadležnih za navedene postupke. No Republika Hrvatska, namjerom ili nemarom, odlučila je, kao i u mnogim drugim segmentima, ignorirati svoje obaveze. Prije više od godine dana tražili smo Vladu Republike Hrvatske da hrvatskoj javnosti dostavi točne podatke o dostupnosti usluge pobačaja u hrvatskim medicinskim ustanovama. S današnjim danom te podatke još uvijek nismo dobili. Pod uvjetom da je hrvatsko zdravstvo još uvijek sposobno za osnovno prikupljanje podataka unutar resora, razlog izostanka odgovora može biti jedino narav informacija koje treba dostaviti hrvatskoj javnosti, a to su podaci, fakti, koji svjedoče o tomu da Ministarstvo zdravstva ne radi svoj posao i da hrvatske pacijentice nemaju dostupnu zakonom za garantiranu zdravstvenu zaštitu. U nedostatku službenih podataka referirat ću se na istraživanje Večernjeg lista objavljenog u svibnju 2022. godine. Citiram, od 29 javnih bolnica u Hrvatskoj koje sa HZZO-om imaju ugovorenu uslugu prekida trudnoće na zahtjev, u njih 6 nijedan ginekolog to ne želi raditi jer ima priziv savjesti. U Požeškoj se bolnici uz ginekologa i svih 5 anesteziologa jednako tako pozvalo na savjest i ne rade pobačaje. Nadalje, od ukupno 359 bolničkih ginekologa u Hrvatskoj, zakonski reguliran i legalan zahvat prekida trudnoće na zahtjev žene do 10. tjedna u javnim bolnicama pristaje raditi 164 ginekologa, a 195 ih to odbija. S obzirom na konstantne poteškoće koje žene imaju u ostvarivanju svojih prava, trenutno zakonsko rješenje očito ne funkcionira u praksi. A čak i ako im je sami zahvat i relativno dostupan, redovno su izložene stigmatizaciji i pritiscima od strane različitih skupina, kao i uznemiravanju pri samom dolasku u bolnicu od strane pojedinaca koji pod krinkom vjere i molitve narušavaju tuđi mir i privatnost. Potonja praksa već je regulirana u mnogim europskim državama, kao što su Velika Britanija, Francuska, Nizozemska, Španjolska i mnoge druge, uspostavom već navedenih sigurnih zona u krugu medicinskih ustanova. Stoga ćemo na istome inzistirati i mi. Ovog će se vikenda ponovo hodati glavnim zagrebačkim ulicama i ispunjavati medijski prostor. Pod krinkom plemenitog cilja zapravo će se hodati za ograničavanje ženskih ljudskih prava i za daljnju stigmatizaciju žena koje odluče iskoristiti svoje zakonsko pravo. S obzirom na to da Vlada Republike Hrvatske kontinuirano odbija prihvatiti odgovornost da zaštiti svoje građanke, za isto ćemo se izboriti same kroz navedene zakonske inicijative.